Kasno uvečer 30. kolovoza 1944. godine ustaški poglavnik Ante Pavelić iznenada je sazvao sjednicu svoje vlade na kojoj je optužio ministre Vokića i Lorkovića da su pripremali urotu s ciljem da NDH prijeđe na stranu zapadnih saveznika. Takav vojno-politički zaokret Pavelić je ocijenio najobičnijom izdajom. Prozvani ministri djelovali su zbunjeno, ali se Vokić pokušao obraniti riječima: "Poglavniče, sve što smo činili, činili smo prema tvojem odobrenju." Bio je to kraj dramatične epizode u povijesti proosovinske nezavisne države Hrvatske, u kojoj su se isprepletali mnogi zakulisni potezi, naivna iščekivanja i igre raznih obavještajnih službi. Mnoge pojedinosti o takozvanom puču Vokić-Lorković ni danas nisu razjašnjene ili se tumače na različitim verzijama. Nepobitna je međutim činjenica da su već 1943. neki dužnosnici NDH procijenili da će Treći rajh izgubiti rat i da treba što prije prijeći na pobjedničku stranu. Time bi se spasila Hrvatska država nasuprot komunističkoj Jugoslaviji. Urodničku grupu predvodili su ministar unutarnjih poslova Mladen Lorković i ustaški krivnik Ante Vokić, ministar oružanih snaga, koji je imao velik utjecaj u domobranstvu. Plan je predviđao da se razoruža njemačka vojska, uklone radikalni ustaše, pa i sam Pavelić, a vlast prepusti HSS-u i Vlatku Mačeku. Protonjemački udar zasnivao se na pretpostavci da će se saveznici iskrcati na Balkanu, što je u to doba gorljivo zastupao i britanski premijer Churchill. Kuriozno je da su urotnici o svojim potezima redovito izvješćivali Pavelića, koji se navodno priklonio njihovim namjerama. No invazija u Normandiji srušila je sve nade o prelasku NDH u protufašistički tabor. I Titov partizanski pokret dobio je u međuvremenu punu savezničku potporu. Njemački je Gestapo u posljednji čas otkrio zavjeru. Neke indicije ukazuju da su Njemce o svemu izvijestili partizani, kojima je najmanje odgovarao urotnički plan. Da bi spasio svoj položaj poglavnika, Pavelić se odrekao Vokića i Lorkovića i dao ih uhititi. Poslije objave njihova smjenjivanja, slavodobitno se prošetao zagrebačkim ulicama, ali je to bio samo pompozni uvod u predstojeću katastrofu. Posjetio je i Hitlera, kojim je rekao da potpuno kontrolira stanje u Hrvatskoj. U rasulu NDH 1945. svi su akteri urote ubijeni ili nestali. O smrti Vokića i Lorkovića postoji čak i 10-ak verzija, od one da su ih ustaše likvidirali u Lepoglavi, do one da su ubijeni u partizanskom napadu na vlak, kad ih je Pavelić navodno oslobodio zatočeništva.